Drugu godinu za redom paintball klub Škorpion iz Pakraca domaćin je jednog u nizu redovnih godišnjih turnira koji se odvijaju u sklopu međunarodne paintball lige. Turnir se održavao na terenu pored nogometnog igrališta u blizini Pakračke bolnice, a imao je međunarodni karakter jer su uz domaće stigle ekipe iz Bosne i Hercegovine te Mađarske. Ovo je znači 6. kolo APL lige, to je znači ta 3x3 liga, znači imamo i vidite i goste Mađare ovdje. Pa očekujemo što bolji plasman danas na turniru, a sad kako će biti, to ćemo vidjeti. Iako malobrojan, Pakrački paintball klub djeluje čak 6 godina, a sa značajnijim aktivnostima započeli su prije 2 godine. Članovi kluba inače treniraju u šumi pored motokros staze na Matkovcu, a ova lokacija pored nogometnog igrališta služi isključivo kao natjecateljska. A domaćini su nam između ostalog pojasnili i sam sistem natjecanja. To je inače 3x3, 3 čovjeka na 3, ali imamo 5-6 sudaca koji jako dobro moraju vidjeti sve šta se dešava u određenim momentima. I sudci malo nekad pogreše, ali to je sve sport, igra, tolerancija, ali u biti mora se eliminirati svi igrači iz suprotne strane i ovdje ako ostane jedan, on je dužan odnijeti zastavicu sa dead zone, prenijeti u svoj teren i tek kad stavi na dead zonu svoju zastavicu, onda je kraj igre. Igra traje 4 minute, uglavnom je to gotovo prije tih 4 minute, jedino ako onda znači sudac svira kraj, onda se bodovi opet uzimaju, ovisi koliko je u jednoj ekipi ostalo članova. Tako da biti dosta je adrenalin prisutan, to ćete vidjeti sami. Na Pakrački turnir stigle su i dvije ekipe s mora, Kraljevica i sport popularan u njihovom kraju. Sami paintball je općenito i u cijeloj Hrvatskoj jako popularno, tako je također dole i na moru. U Rijeci ima par klubova, u Istri, Pula, na Rabu, dole u Crikvenici, Kraljevici. Što se tiče treninga, možda u 2 mjeseca, jedanput, dvaput, kao trening ne, ali svi se bavimo na neki način rekreativnim paintballom, jel? I najbolji treningi su nam kad idemo na neke gostujuće turnire ili u neku ligu igrati tako. Alfa i omega domaćeg paintbola čakovečki je klub Akredo, koji je ujedno i najstariji domaći klub paintbola u našoj zemlji. Mi smo klub koji je prvo osnovan u Hrvatskoj, znači to sad već dosta daleke 97. godine. A otkud ideja? Pa ne znam, evo to vjerojatno sad više i točno se ne sjećam, ali u principu čulo se da li televizija, da li štampa, strana uglavnom u ono vrijeme i jednostavno to me zainteresiralo. Jer ono, privlačila me ta sama igra, naravno te igračke, odnosno marke ili paintball, to je dosta zgodno izgledalo i uspio sam nekako stupiti u kontakt sa ljudima izvana koji su se već onda s tim bavili, jer paintball postoji u svijetu malo duže, znači nekih 15 ono, i više godina u Europi. Uglavnom, krenulo je sve tako da smo uspjeli nabaviti prvu opremu i počeli raditi na razvoju paintballa, znači ne samo u našem kraju, nego ja sam bio svjestan da ako se paintball ne razvije, znači po cijeloj Hrvatskoj, što je hvala Bogu danas i slučaj, jer imamo nekih preko 40 klubova u cijeloj Hrvatskoj, da ništa neće biti s toga, znači što više ljudi uključiti. I eto, tako je krenulo sve, znači prvo klub, pa pomaganje drugim klubovima po Hrvatskoj da se osnuju, isto tako je došla i liga i jednostavno ovakav organizirani oblik natjecanja koji je na nivou svakog drugog turnira u bilo kojem dijelu Europe gdje paintball postoji. S obzirom da je paintball relativno nov sport na našim prostorima, a ide u red onih skupljih, rezultati koje postižu domaći natjecatelji i više su nego dobri. Svakako veseli podatak da paintball iz dana u dan postaje sve popularniji. U njega se uključuje sve veći broj mladih koji su temelj razvoja ovoga sporta u budućnosti, mišljenja je Vanja. Mogu se pohvaliti, mi smo isto kao klub prošle godine bili domaćini istočno-europskog prvenstva gdje je bilo 400 igrača iz cijele Europe. Evo samo kao nekakvu usporedbu dajem, to je recimo nešto usporedbi sa Grand Slamom u tenisu, znači ima 6 turnira tak velikih u Europi, od toga smo mi bili jedini u društvu recimo jedne Moskve, Beča, Budimpešte i jedan veliki grad kao što je bio Čakovec, smo bili domaćini dvodnevnog paintball turnira. Naravno gdje su nam pomogli svi ostali klubovi koji su članovi Akredo paintball lige, bez njih bi to bilo teško jer organizacijski
je bilo ono strahovito teško, jer kao i što vidite ne postoje nekakvi stadioni za paintball, infrastruktura, sve moramo napraviti, sve moramo dovući, kao i što je danas ovdje slučaj, i ove mreže, i ovi zakloni, sve je to trebalo dovući, napraviti, znači organizacijski jako zahtjevno da bi se mi mogli zabaviti, odnosno svi oni koji igraju paintball da bi mogli po nekakvim europskim standardima, odnosno svjetskim standardima, jer ovakav paintball kako se igra u Hrvatskoj, igra se bilo gdje drugdje gdje je on dovoljno razvijen. Znači u ovom smislu, vjerojatno znate, naši gledatelji znaju da postoji rekreativni oblik gdje se i oni mogu uključiti, pa prvo to, pa onda ako im se svidi mogu se natjecati ovako na jednom prosto terenu sa pravilima, sa nešto boljim opremom itd. Znači postoji mogućnost za napredovanje i aktivno bavljenje ovim sportom. I na kraju svakako moramo reći pobjednike pakračkog turnira 6. kola APL lige. U kategoriji amater najbolji su bili dečki iz čakovečkog Akredo tima. Drugo mjesto su osvojili Mađari, članovi ekipe Von Wolf, a treće plasirani su bili dečki s Mora, Crikvenica. A bez odličija doma se vraćaju dečki iz Kraljevice koji su bili četvrti. Dream Team iz Knegineca bio je najbolji u kategoriji novice. Oni su iza sebe ostavili paintball klub Sazin, Tres Opakos i Trio Fantasticus iz Pakraca.